Evo sve vas lijepo pozdravljam. Došli smo predati kandidaturu za Zagreba, sa preko 8000 potpisa. Također smo predali i kandidacijsku listu za skupštinu grada Zagreba. Prije toga smo predali i liste za mjesne odbore i za sve gradske četvrti. I ja mislim da smo, što se tiče aktivnosti, pravo i iznenađenje, a ja vjerujem i osvježenje, jer cilj nam je izvesti na ove izbore za koje držimo da su presudni, da su izuzetno važni, presudni, izvesti na birališta one građane koji su godinama ostajali u svojim kućama, zasićeni politikom kako se vodilo u gradu, HDZ-a, koji, evo, prilično neumjesnim napadima nastoji, ali i nekakvim ideološkim, pokušajem ideoloških sukoba, pokušava jednostavno poslati poruku da svaki glas koji ide, evo, meni i možda nekim drugim kandidatima je glas za Tomašević, što jednostavno nije točno. HDZ i 365 su u koaliciji bili već dva mandata. Sve što su mogli su pokazali. Nisu pokazali neke velike rezultate i to je ono što ozbiljno zamjeram. Grad na jedan izazov koji je s kojim je zakup suočen, nisu odgovorili ni pravovremeno, ni na pravi način građanima, i to je ono što im osobno jako zamjeram i mislim da mi zaslužuju novi mandat. A ja oko sebe okupljam mlade ljude, ljude sa iskustvom isto tako, ljude koji nisu opterećeni nikakvim političkim ni trgovinama ni utjecajima, i to je ono što je najveća moguća vrijednost, i da sebe nemam nikakve potrebe, nego okupljam kvalitetu.